Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u video lekciju iz biologije. Tema današnje video lekcije je zaštita tijela kralježnjaka, a namijenjena je učenicima 7. razreda. Nakon poučavanja trebali biste moći objasniti ulogu pokrova tijela kralježnjaka, povezati građu pokrova tijela kralježnjaka sa životnim uvjetima, te objasniti uzročno-posljedične veze, ukazujući na međuovisnost živih bića i njihova okoliša. Pripremite pribor za pisanje te po mogućnosti QR čitač koda. Također vas molim da tijekom video lekcije pratite ikone koje će vas upućivati na aktivnosti koje ću od vas očekivati u danom trenutku. Tako recimo ova ikona će vas upućivati da je važno da odgovorite na neka pitanja u svoju bilježnicu ili da zapišete određeni sadržaj. Ikona koja znači izgleda kao ova ovdje upozoravat će vas da u tom trenutku trebate otvoriti poveznicu ili skenirati QR kod kako biste proučili sadržaje na određenoj web stranici. A pri tome će se naravno pojaviti i ikona koja će vas upozoriti da je važno zaustaviti ovaj video zapis dok ne odradite aktivnost koja se od vas očekuje u danom trenutku. Kao u svakoj video lekciji, tako i u ovoj, od vas očekujem da puno istražujete i samostalno zaključujete, a ja sam tu da zajedno s vama sistematiziram vaša usvojena znanja. Pa zato imam za vas prvi zadatak, znači na priloženoj poveznici koju možete upisati u svoj web preglednik ili možete znači skenirati priloženi QR kod, proučite video zapis koji prikazuje različitosti pokrova tijela različitih životinja. Tijekom video zapisa pojavljuju se različita pitanja, pa vas molim da pokušate bar na neka od njih odgovoriti u svoju bilježnicu. Za vrijeme dok gledate taj video zapis, naravno zaustavit ćete ovu video lekciju. Promatrajući video zapis, vjerujem da ste uočili da različite životinje imaju različiti pokrov tijela. Kao što smo već rekli, mi ćemo se danas detaljnije baviti pokrovom tijela kralježnjaka, dok pokrov tijela bez kralježnjaka jeste tema sljedeće video lekcije. Ako ste pažljivo proučili video zapis, tada vam ne bi trebao biti problem u svojoj bilježnici usporediti pokrov tijela riba, žaba, psa, ptica i zmije. Znači, vaš zadatak je zaustaviti ovaj video zapis te u svojoj bilježnici zapisati što je svim ovim pokrovima životinja zajedničko, a po čemu se pokrov tijela životinja na prikazanim slikama međusobno razlikuje, te odgovoriti na pitanje o čemu ovisi kakav će pokrovni sustav imati neka životinja. Pa vjerujem da ste svi zabilježili da je svim životinjama zajedničko da na površini tijela imaju kožu, a ono po čemu se razlikuju jesu izrasline na koži, pa recimo ptice imaju perje, pas, dakle sisavci, imaju dlaku, ribe i zmije imaju ljuske, dok žaba na vlažnoj koži nema nikakve izrasline. Detaljnije o pokrovu tijela svake od ovih skupina bavit ćemo se u nastavku video lekcije. O čemu ovisi kakav će pokrov tijela imati neka životinja? Pa prije svega to ovisi o životnim uvjetima staništa na kojem životinja obitava, ali naravno i o građi njezina tijela, odnosno o pripadnosti određenoj skupini. Sada vas molim da ponovno zaustavite video zapis, te da u svoju bilježnicu skicirate tablicu koju ćete popunjavati tijekom praćenja video lekcije. Za početak vas molim da skicirate prva dva reda, znači, a tek kada popunite
red sisavci, odnosno kada zabilježite podatke o pokrovu tijela sisavaca, tada ćete znači pripremiti sljedeći red u tablici u kojem ćete upisivati podatke o pokrovu tijela ptica, kako bi tablica naravno u bilježnici bila urednija, jer zasigurno ne znate unaprijed koliko je potrebno ostaviti praznog prostora. Pa kad popunite znači red sa pticama, pripremit ćete novi red gdje ćete upisivati podatke o gmazovima i tako i za vodozemce i za ribe. Za početak ćemo detaljnije upoznati građu pokrova tijela životinja i skupine sisavaca, pa vas molim da zaustavite ovaj videozapis, proučite priloženu sliku, te u svoju bilježnicu u prve dvije kolone zapišete kakav pokrov tijela imaju sisavci i koja je uloga njihova pokrova. Kao što smo već rekli, sisavci na površini tijela imaju kožu koja je prekrivena dlakom koja čini krzno. Koža i dlaka prije svega imaju ulogu zaštititi tijelo, međutim treba imati na umu da je dlaka zajedno sa slojem masti, znači s potkožnim masnim slojem, jako dobar toplinski izolator, te uz ostale prilagodbe pridonosi da sisavci imaju stalnu tjelesnu temperaturu. Sada ćemo upoznati neke posebnosti u građi pokrova tijela sisavaca. Pa prva takva posebnost jeste građa pokrova tijela ježa. Pa u treću kolonu zapišite po čemu je to poseban pokrov tijela ježa i koja je prednost tako građenog pokrova. Ovakav pokrov poseban je po tome jer su se dlake pretvorile u bodlje, a prednost takvog pokrova jeste zaštita. Znači, jež kada je u opasnosti se sklupča i u principu pretvori se u bodljikavu kuglu, te se na taj način štiti od predatora s obzirom da je jako spora životinja, te ne može pobjeći od predatora, te se znači od njega štiti bodljama. Kada govorimo o posebnostima u građi pokrova tijela sisavaca, ne možemo ne spomenuti vodene sisavce, od kojih su definitivno najpoznatiji kitovi i dupini koji su prikazani na priloženoj slici. Pa vas molim da ponovno u onu treću kolonu posebnosti za red sisavce zabilježite po čemu su posebni vodeni sisavci kada je riječ o pokrovu, je li takav pokrov prednost ili nedostatak, kako je on povezan s načinom života, te mogu li oni uopće održati stalnu tjelesnu temperaturu. Kao što je vidljivo iz priložene slike, vodeni sisavci u pravilu, znači kada govorimo o kitovima i dupinima, nemaju dlaku. Voda je za razliku od zraka puno gušća, te kada se krećemo kroz vodu, voda pruža puno veći otpor nego zrak. Zbog toga su kitovi i dupini reducirali svoju dlaku kako bi im tijelo bilo glatko i kako bi se puno lakše, odnosno uz manju potrošnju energije, probijali kroz vodu, odnosno kako bi voda pružala što manji otpor, jer ako je tijelo glatko, otpor će biti manji nego ako se na tijelu nalazi dlaka. Prema tome možemo zaključiti da je takav pokrov svakako povezan s načinom njihova života. S obzirom da imaju debeli sloj masnih naslaga, koji služi kao izvrstan toplinski izolator, dupini i kitovi mogu održati stalnu tjelesnu temperaturu, baš kao i svi predstavnici iz skupine sisavaca. Sada vas molim da ponovno promotrite priloženu sliku i da u svojoj bilježnici zapišete na koji način boja dlake utječe na preživljavanje životinja iz skupine sisavaca. Pa ako promotrimo ovu sliku, vidimo da se miš bojom svoje dlake jako dobro uklopio u okoliš. Stoga možemo zaključiti da ako se životinja
i skupine sisavaca svojom dlaku prilagodila okolišu da to svakako pozitivno utječe na njezino preživljavanje. Bilo da je riječ o tome da je na taj način prilagođena kao plijen kako bi se lakše skrila od svog predatora, ili bilo da je riječ o tome da je na taj način prilagođena kao predator kako bi se lakše prikrala svom plijenu. Također, ono što je važno spomenuti jeste da i ostali predstavnici skupine sisavaca, poput čovjeka, u svojoj koži imaju žlijezde. Pa vas molim da sad razmislite i pokušate objasniti, evo na primjeru ove vidre, koja je uloga žlijezda u njezinoj koži? Znači, kako te žlijezde pridonose njezinom preživljavanju? Žlijezde u koži, evo primjerice vidre, omogućuju da je njena koža masna, te kada je vidra u vodi, tada znači voda puno lakše sklizne niz masnu dlaku i samim tim je manji otpor prilikom njenog kretanja i može se brže kretati kroz vodu. Nadalje, kad izađe na kopno, također ponovno ta voda lakše sklizne s te dlake, te se krzno vidre neće jako namočiti, a što je pozitivno za njeno preživljavanje, jer bi prije svega bila puno teža dok se krzno ne osuši i teško bi se kretala po kopnu, a nadalje tijekom hladnih mjeseci gubila bi puno topline iz svog tijela za isparavanje vode sa vlažne kože, odnosno sa vlažnog krzna, te bi u tom slučaju teže održavala stalnu tjelesnu temperaturu, odnosno trebala bi više hrane, koja je naravno izvor energije, da održi stalnu tjelesnu temperaturu. I za kraj našeg poučavanja o pokrovu tijela sisavaca ćemo proučiti ovu priloženu sliku i pokušati prepoznati koja je pojava karakteristična za pokrov tijela sisavaca i zašto se ta pojava uopće događa. Naravno, odgovor zapišite u svoju bilježnicu. Iz slike je vidljivo, znači da se dlaka sisavaca linja i zasigurno znate da je to pojava koja se događa znači prije zime i znači prije ljeta, jer se na taj način prije zime znači zamjenjuje krzno, odnosno krzno postaje deblje, a prije ljeta krzno postaje tanje, što je znači prilagodba temperaturi zraka i na taj način naravno životinja se bolje prilagođava znači vanjskim životnim uvjetima. Sada provjerite svoju tablicu, znači i vidite jeste li dobro zapisali obilježja sisavaca vezana uz pokrov njihova tijela. U nastavku video lekcije detaljnije ćemo upoznati pokrov tijela ptica, pa vas molim da svoju tablicu proširite na način da dodate i red koji će uključivati podatke vezane uz pokrov tijela ptica i odmah da u prve dvije kolone zabilježite podatke o pokrovu tijela ptica i njegovoj ulozi. Kao što smo već rekli na početku, tijelo ptica štiti koža na kojoj se nalazi perje. Perje je zajedno sa slojem masnog tkiva jako dobar toplinski izolator. Naime, između perja se kao između dlake zadržava sloj zraka, a s obzirom da je zrak dobar toplinski izolator, to je u stvari prednost jer sprečava, odnosno smanjuje gubitak topline preko površine tijela. Nadalje, koža i perje štite tijelo ptice. Sada razmislite što u stvari sprječava da se perje ptice namoči tijekom kiše ili tijekom boravka u vodi, naravno ukoliko je riječ o pticama močvaricama. Pa za razliku od sisavaca, ptice nemaju žlijezde znači u koži,
kao što to imaju znači sisavci, ali imaju jednu žlijezdu koja se nalazi na stražnjem dijelu tijela i koja se naziva trtična žlijezda. Izlučevine te trtične žlijezde, odnosno loj koju ona izlučuje, ptica znači kljunom razmazuje po površini svog perja. Zato često puta možemo vidjeti u stvari pticu kako ovoga, znači, kljunom dodiruje tu trtičnu žlijezdu i razmazuje znači, njezinu izlučevinu po perju. Na taj način znači perje postaje masno, te voda, odnosno kiša, puno lakše sklizne s takvog perja, te spriječava da se perje namoči, što je u stvari velika prednost, jer bi ptica sa mokrim perjem bila preteška, što bi u svakom slučaju otežavalo let, ali također i povećavalo potrošnju energije za održavanje stalne tjelesne temperature, osobito tijekom hladnih zimskih mjeseci. Boja perja ptica također utječe na njihovo preživljavanje, pa znači sada zaustavite video zapis i u svojoj bilježnici objasnite kako boja perja ptica utječe na njihovo preživljavanje. Kao i kod sisavaca, ptice se bojom tijela uklapaju u svoj okoliš, odnosno znači bojom perja se prilagođavaju okolišu kako bi bile manje zamjetne. Naravno to nije slučaj za predstavnike svih vrsta, ali brojne vrste se na taj način prilagođavaju svom okolišu. Ako pogledamo ovu sliku, na ovoj slici je prikazan fazan. Ovo je mužjak koji vidimo da je jako obojen živim bojama, što je u stvari prilagodba za privlačenje ženke. Znači mužjak mora biti jako lijep i zgodan da bi privukao ženku. Međutim, ženka ima glavnu zadaću znači doniti na svijet mlade, odnosno produžiti vrstu. Nakon što mužjak oplodi jajnu stanicu ženke, ona znači polaže jaja koja mora grijati svojim tijelom, što znači da mora biti imati perje koje nije jako zamjetno, kako je ne bi predator primijetio, osobito za vrijeme dok leži na tim jajima, kako bi na svijet došli mladi ptići i naravno kako bi se produžila vrsta. Koja je pojava zajednička pokrovu tijela sisavaca i ptica, te zašto se ona događa? Kako biste odgovorili na to pitanje, promotrite ovu sliku koja prikazuje tu promjenu vidljivu na tijelu pingvina. Poput sisavaca, ptice također izmjenjuju svoj pokrov, točnije svoje perje, pa za razliku od sisavaca gdje se ta pojava naziva linjanje, izmjena perja ptica naziva se mitarenje i također se događa znači, prije ljeta kako bi perje bilo ovoga rijeđe i kako bi ptica u stvari lakše preživjela visoke temperature zraka, a tijekom zime naravno to perje postaje gušće kako bi znači ptica preko površine tijela tijekom hladnih zimskih mjeseci gubila manje topline te samim time ovoga i trošila manje energije za održavanje stalne tjelesne temperature. A sada ponovno provjerite točnost svog zapisa, ali znači vezano uz pokrov tijela ptica. Nakon što to učinite, pripremite novi red kako biste mogli bilježiti podatke vezane uz pokrov tijela gmazova. Vaš sljedeći zadatak je promotriti priložene slike i promišljati o pokrovu tijela gmazova. Dakle, promotrite pokrov krokodila, kornjače, zmije i guštera. Promislite o ulozi njihova pokrova. Usporedite njihov pokrov s pokrovom tijela ptica, odnosno sisavaca, te promislite po čemu je pokrov tijela gmazova poseban u odnosu na pokrov tijela drugih kralježnjaka. Svoje odgovore naravno zapišite u svoju tablicu koju ste već pripremili u svojoj bilježnici. Tijelo
gmazova prekriveno je kao i tijelo svih kralježnjaka koža. Na koži gmazova nalaze se rožnate ljuske, koje znači su čvrste strukture te mehanički štite njihovo tijelo. Kornjače su gmazovi koje umjesto rožnatih ljuski u stvari imaju rožnate ploče koje zajedno čine oklop koji je srastao uz njihovo tijelo. Taj oklop ima otvor na prednjoj i stražnoj strani tijela, te kornjače mogu svoje tijelo uvući u oklop, te im oklop služi kao mehanička zaštita od predatora. Usporedimo li pokrov gmazova s pokrovom ptica, odnosno sisavaca, možemo zamijetiti da njihov pokrov ne može pružiti u stvari nekakvu toplinsku zaštitu, odnosno nema ulogu toplinskog izolatora. Zbog toga gmazovi, za razliku od ptica i sisavaca, imaju promjenjivu tjelesnu temperaturu. Također nam je poznato da gmazovi jako puno vremena provode na suncu, to jest da se jako dugo vole sunčati. Razlog toj pojavi leži u činjenici da gmazovi zbog promjenjive tjelesne temperature naravno ovise o temperaturi zraka, te sunčanjem u stvari povisuju temperaturu svog tijela, što samim time znači da moraju trošiti manje hrane kao izvor energije. Međutim, kako se ne bi isušili tijekom višesatnog ležanja na suncu, tu dolazi do izražaja uloga rožnatih ljuski, koje su u stvari čvrste i nepropusne, te sprečavaju gubitak vode iz njihova tijela. Unatoč brojnim prednostima, ljuske imaju i jedan veliki nedostatak, a to je što su mrtve strukture, te ne mogu rasti zajedno sa tijelom gmazova. Dakle, kako gmaz raste, povećava se volumen njegova tijela, međutim ljuske i dalje ostaju iste veličine. Zbog toga gmazovi, kako bi rasli, moraju se povremeno presvlačiti. Guštar to čini na način da odbacuje dio po dio svog rožnatog pokrova, dok zmije prije presvlačenja gladuju kako bi smanjile tjelesnu masu i kako bi se lakše presvukle. Kada započne presvlačenje, najčešće se provlače između grana koje im olakšaju da sa sebe svuku taj rožnati pokrov. Zbog toga često puta možemo u šumi između grana pronaći slak zmije. Poput ptica i sisavaca, i gmazovi su često puta s bojom svoga tijela prilagođeni svom okolišu, znači uklapaju se u okoliš. Međutim, za razliku od recimo ovih predstavnika koji su prilagođeni bojom okolišu, recimo ova zmija ima boju koja znači upozorava protivnika da je otrovna. Ponekad gmazovi mogu imati čak i upozoravajuću boju koja im služi kao kamuflaža, a u stvari nisu otrovni, već im je to u stvari način da se zaštite od svog predatora. A sada ponovno provjerite točno svojih zapisa vezano uz pokrov gmazova, te pripremite novi dio, novi red tablice gdje ćete upisati podatke koji su vezani uz pokrov tijela vodozemaca. Vaš sljedeći zadatak je proučiti priložene slike i promišljati o pokrovu tijela vodozemaca. Dakle, proučite pokrov tijela žabe i pokrov tijela pjegavog deževnjaka, te usporedite po čemu je pokrov tijela ovih životinja sličan, a po čemu se razlikuje od pokrova tijela ptica, gmazova i sisavaca. Također promislite o ulozi njihova pokrova, odnosno popunite znači tablicu odgovarajućim podacima. Potom proučite boju tijela žabe i boju tijela pjegavog deževnjaka, te promislite i zapišite kako je boja njihova tijela povezana s njihovim preživljavanjem, odnosno kako boja njihova tijela pridonosi njihovoj zaštiti. Za vrijeme dok to učinite, zaustavite ovaj video zapis.
Tijelo vodozemaca je kao i tijelo svih kralježnjaka prekriveno kožom. Međutim, ono po čemu se razlikuju od gmazova, ptica i sisavaca jeste to što na njihovoj koži ne postoje nikakve izrasline. Samim tim možemo zaključiti da u stvari nemaju niti toplinski izolator, te imaju promjenjivu tjelesnu temperaturu. Ipak, za razliku od gmazova, nemaju niti rožnate ljuske. To znači da se ne smiju sunčati kako bi povisile temperaturu svog tijela, već moraju znači energiju tijela nadoknaditi preko hrane. Njihova koža je tanka, propusna i prekrivena sa sluzi. Sluz u određenoj mjeri štiti od isušivanja, ali također i omogućuje otapanje plinova, što je izrazito važno s obzirom da znamo da žabe osim plućima dišu i kožom, to jest vodozemci, te u stvari sluz omogućuje otapanje i difundiranje plinova. Kako bi disanje preko kože bilo moguće, važno je i da je koža prokrvljena kako bi se u stvari izmjena plinova zbivala između krvnih žila i zraka. Bojom tijela vodozemci su poput i drugih kralježnjaka često puta prilagođeni svom okolišu, poput ove žabe koja se svojom zelenom bojom savršeno uklopila u okoliš, a također neki od njih znači svojom bojom upozoravaju da su otrovni te se na taj način štite od svog predatora. Sada provjerite točnost svojih odgovora, odnosno točnost svojih podataka koje ste zapisali u tablici. I za kraj promislite još o pokrovu tijela riba, promotrite priložene slike i popunite tablicu odgovarajućim podacima. Ribe, poput drugih kralježnjaka, također imaju kožu na površini tijela, ali na njihovom tijelu se nalaze ljuske koje su pravilno složene poput crijepova na kući. Ta pravilnost je od izrazite važnosti jer je na taj način se pruža manji otpor vode prilikom kretanja ribe, te ona u stvari tijekom plivanja može postići veću brzinu. Osim toga, zasigurno ste bar nekada držali ribu u ruci i u stvari ste zapazili da je jako teško ribu zadržati u ruci. Razlog taj je jer ona na površini tijela ima sluz koja dodatno smanjuje otpor vode tijekom kretanja, te na taj način riba olakšano znači pliva kroz vodu. Poput ostalih kralježnjaka i ribe, to jest brojni predstavnici, su se bojom tijela uklopili u okoliš, a to je osobito recimo ovdje vidljivo na ovoj slici gdje vidimo da je ova raža savršeno znači bojom tijela prilagođena svom okolišu, gdje znači boravi na dnu i čeka svoj plijen kako bi se na njega bacila svim svojim tijelom. Provjerite zabilježene podatke vezane uz pokrov tijela riba. I za kraj važno je provjeriti što ste naučili praćenjem ove video lekcije. Pa vas molim da zaustavite ovaj video zapis i u svojoj bilježnici odgovorite na postavljena pitanja, a potom ćemo zajedno provjeriti jesu li vaši odgovori i točni. Sada kada ste odgovorili na pitanja, idemo zajedno provjeriti točnost vaših odgovora. U prvom pitanju trebali ste navesti dva obilježja koja su zajednička pokrovu tijela svih kralježnjaka. Svi kralježnjaci imaju na površini tijela kožu i zajedničko je da pokrov svih kralježnjaka ima zaštitnu ulogu. U drugom pitanju trebali ste navesti dva obilježja koje su zajednička pokrovu sisavaca i ptica. I sisavci i ptice na površini tijela imaju kožu,
te na koži imaju izrsline koje služe kao dobar toplinski izolator. Naravno, ptice perje, a sisavci dlaku. Ono što je još zajedničko njihovom pokrovu jeste da je mastan, što znači da za vrijeme kiše ili za vrijeme dok borave u vodi, taj njihov pokrov neće se znači namočiti, što je u stvari prednost jer im olakšava i kretanje, a također sprečava i smrzavanje tijekom hladnih zimskih mjeseci. U trećem zadatku, vaš zadatak je bio navesti dva obilježja koja su zajednička pokrovu gmazova i riba. I gmazovi i ribe imaju na površini tijela kožu, a na koži se nalaze ljuske koje imaju ulogu mehaničke zaštite tijela. U četvrtom pitanju ste trebali navesti dva obilježja zajednička pokrovu vodozemaca i riba. Vodozemci i ribe također opet imaju na površini tijela kožu. Ono što im je još zajedničko jeste da se na površini njihove kože nalazi sluz koja u stvari vodozemcima sprečava isušivanje, a ribama olakšava znači kretanje kroz vodu jer se na taj način smanjuje otpor vode. Potom ste trebali navesti dva obilježja po kojima se razlikuju pokrov gmazova i riba. Gmazovi i ribe, iako imaju ljuske na površini tijela, te ljuske građom nisu jednake, te su znači ljuske gmazova rožnate, a ljuske riba su tanje u odnosu na ljuske gmazova. Nadalje, pokrov gmazova je građen na način da sprečava isušivanje njihova tijela, koža je suha, bez žlijezda, za razliku od riba koje znači imaju kožu ljuske i čija koža izlučuje sluz, koja naravno, kao što smo već rekli, olakšava njihovo kretanje. I u zadnjem pitanju trebali ste navesti dva obilježja po kojima se razlikuje pokrov vodozemaca i gmazova. Gmazovi, za razliku od vodozemaca, na koži imaju rožnate ljuske koje, kao što smo već rekli, sprečavaju isušivanje tijela, a vodozemci imaju kožu koja je sluzava, propusna, prokrvljena, ima ulogu disanja, te u stvari, znači preko nje se izmjenjuju plinovi i njihova koža je sluzava, odnosno prekrivena sa sluzi, za razliku od kože gmazova koja je izrazito suha. To bi bilo sve u ovoj video lekciji i o pokrovu tijela kralježnjaka. Srdačno vas pozdravljam do sljedećeg zajedničkog učenja.